Dragi slušatelji, radio postaje Mir Međugorje, hvaljen Isus i Marija, svima lijep pozdrav i dobrodošlica na početak naše emisije Agape. Nadam se da ste dobro i da rado očekujete ovu emisiju kao i inače program naše radijske postaje. Ovdje u našem studiju ovaj isti naš lijepi pozdrav, hvaljen Isus i Marija, upućujem fra Dariju Galiću. Na vijeki bih hvaljen. Fra Dario, kako ste? Izvrsno. Mladi fratar na službi na Širokom Brijegu, župni vikar, član naše hercegovačke franjevačke provincije, fra Dario. Fra Dario, jeste li vi dar od Boga? Kako vi to doživljavate? Jeste li ikada analizirali zašto ime Dario? Pa, ime ima perzijsko porijeklo, međutim hrvatskom jeziku se tako može prispodobiti, odnosno ima isti korijen kao riječ dar. Dar. Vjerujem da je. Da je svaki život dar od Boga. Evo, drago nam je da ste u našoj emisiji, jer već neki slušatelji znaju da na području pastorala, duhovnosti, molitvenih zajednica ste angažirani. Zato ćemo i u našoj emisiji zbilja imati što s vama razgovarati o mnogim, rekao bih, temama koje naši slušatelji često postavljaju, ali ne stiže, rekao bih, dovoljno odgovora. Neću reći da nema ih, nego nema ih dovoljno. Zato ćemo i govoriti zbilja o stvarima koje se tiču stvarnoga života naših ljudi u odnosu prema Bogu, ali govorit ćemo i onim napastima zloga koji dolaze u ljudske živote. Ali prije toga upoznajmo fra Darija. Ja samo rekoh, naš fratar, svećenik, sada trenutno na Širokom Brijegu. Fra Dario, odakle ste vi i što možete reći o vašem životu do odlaska u fratre? Ja sam rodom iz Čitluka, ovdje blizu Međugorja. A što reći posebno, završio sam tu osnovnu školu, srednju, i mogu reći da život nije bio nešto ekstra poseban do nekako do srednje škole, do nekog osobnog iskustva Boga koje je promijenilo moj vlastiti život za 180 stupnjeva i nekako se tu počelo rađati nešto što ja nisam osobno odabrao, nego netko drugi za mene, a ja sam osobno samo na to odabranje, Božju milost, dobrotu pristao i kasnije slijedio naš redovnički put kakav je uobičajen i normalan u našem franjevačkom redu. Ne znam jeste li igdje i ikome govorili javno kakav je taj bio vaš susret s Bogom u srednjoj školi? Jer ima dosta još čujem ljudi koji kažu negdje srednja škola da je odlučujuća, da je to prvi, recimo tako, zreliji susret s Bogom. Evo, kako je to bilo s vama? Možete li to podijeliti s našim slušateljima, ne kao priču samo o vama, nego kao poticaj da i drugi traže Gospodina? Pa nešto se u začetku dogodilo samo prilikom same krizme, sakramenta svete krizme, ali da se ovdje u trećem razredu srednje škole dogodilo se nešto ovdje u Međugorju. Zato mi je Međugorje drago mjesto i volim u njega dolaziti, u njom prebivati, bit. A to je da sam tu doživio jedno nadnaravno iskustvo Božje sile, Božje snage, što dotad nikad nisam ni pojmio, a ne doživio. I to je nekako usmjerilo moj život prema vječnosti. Na neki način ga usmjerilo da već ta vječnost u svojoj biti započinje ovdje sada i da moj će životni put biti onako kako nebo bude htjelo, i tako se nekako i dogodilo. Uh-huh. Mnogi će reći, kaže, susret sa živim Bogom. Evo, često to čujemo kao sintagmu na mnogim seminarima i ljudi nekako izbezume se u glavi. Šta to znači susret sa živim Bogom? Znamo da je Bog živ, ali što za osobu znači ovo? Kako ste vi to doživljavali? Što je za vas živi Bog? Pa mogu reći osobno da nikad nisam do nekog svog osobnog iskustva doživio da netko tako i priča da Boga susreće, da Boga doživljava, a ne samo da je Bog neka tamo događa iz povijesti, jer većina, barem ja imam takav dojam, možda sam ja u krivu, većina naših ljudi općenito živi u jednoj tradiciji, u jednoj svojevrsnoj priči gdje je Bog negdje tamo gore na nebu, na nebesima, u vječnosti daleko, a mi smo tu ljudi na zemlji, mučimo se, radimo, griješimo, kajemo se, ispovjedamo i tako nastavimo živjeti neki život prosječan ili neprosječan.
Međutim, kad čovjek obilježi iskustvo, nešto što je slično obilježilo svetog Pavla, kad se dogodi nešto, prođe kroz čovjeka nešto nadnaravno, prisutno, mijenja se sve, mijenja se pogled na smisao života, mijenja se pogled na roditelje, mijenja se pogled na ljude koje susrećeš, mijenja se pogled na sutrašnjicu, na čas smrti i ono što je poslije smrti. Prema tome, tako da to mislim da je jedno duhovno iskustvo, čitajući kroz povijest kršćanstva, jedna normalna stvar. Samo ako smo prešli u ovaj jedan svojevrstan racionalizam, posebno nakon prosvjetiteljstva i kod nas nadasve nakon drugog Vatikanskog sabora, dogodilo se određeno buđenje, međutim, dobar dio kršćanskog svijeta je ostao u nekoj tradiciji, u nekoj uljuljanosti. Tako da ono što mijenja općenito nas ljude jest iskustvo. Iskustvo roditelja, iskustvo škole, samim time. Čovjeku je potrebno da ima Božju blizinu, da doživljava Boga. Ne samo da sluša kako je Bog svet, kako je Bog dobar, kako nas Bog voli, a toga nema u našem vlastitom životu. Evo, kad čovjek tako doživljava, razmatrajući riječ Božju, moleći krunicu ili obavljajući neku svoju duhovnu vježbu, ako čovjek doživljava da je Bog snažno tu prisutan, da ga doživljava fizički, onda raste čovjeku vjera. Čovjek postaje sve stabilniji, postaje uvjereniji više. Zato ja volim reći ljudima kad me nešto pitaju o Bogu, ja kažem da ja ne vjerujem u Boga. Odnosno, ja ne vjerujem da Boga ima, nego ja znam da Boga ima. Isto slična stvar možda i sa zlim silama. To nisu priče da neko može vjerovati u evanđelje, jel to istinito ili nije. Ja osobno imam saznanje i svoje vlastito iskustvo, ne samo svoje, nego i ostale iskustva. Znam da je to tako. Dakle, evanđelje onako kako je zapisano, riječ Božja i životi svetaca, oni su u biti istina. Jer mi se danas nalazimo u jednom načinu paradigmi razmišljanja da to ne može biti istina jer mi to nismo doživjeli. E sad, kad čovjek nešto slično doživi, automatski se mijenja, čitav pogled na tu stvarnost i pogled na vječnost i na naravne stvari. Uh-huh. Ajde, pričat ćemo mi kasnije o tim našim nadnaravnim stvarima i o naravnim, naravno, i o karizmatskim pokretima, jer tu se, čini mi se, u zadnje vrijeme ponajčešće govori da se susretne živoga Boga. Ali, Fradario, ajmo malo do vas opet. Zašto ste vi postali svećenik frata? Zašto? Je li to baš samo bilo idem ja sada kao i drugi, ili ste baš neko imali ideju u glavi ili u duši? Nisam ja to htio. Nisam ja to dobro za sebe. A tko je htio? Htio netko drugi. To je Bog, je li? Bog. On je to htio. Čak nisam htio iz početka ni studirati teologiju, nisam htio. Mislio sam sebi, Bože dragi, ko će tamo stati za onaj ambon? Ko će propovijedati tim ljudima? Ja to ne mogu, ja to. Nema šanse nikako. Međutim, kao što sam se ja više tome opirao, gurao to od sebe, polako je neka nadnaravna snaga dolazila, odnosno uvjerenost da će sve biti dobro. Da je sve dobro, da će sve biti dobro, da nisam nikad bio sam i da neću u tom biti sam. Tako da on je to dobro, a ja sam to, Gospodin je to dobro, ja sam na to samo pristao. Tako nekako ja to doživljavam i mislim da je to tako. Uh-huh. Naravno, prvi put ste u emisiji Agape, pa volim to pitati svećenike, osobito ovako mlade kao vi. Što ste izabrali iz Biblije ili neki drugi citat za mladu misu kao neko geslo? Sve je moguće onome koji vjeruje. Bi li isto sada to izabrali? Bi stostrko. Isto, jer u biti, ako mi povjerujemo Isusu Kristu Bogu, ako mi povjerujemo njemu i povjerujemo svecima, povjerujemo ljudima koji svjedoče istinsko iskustvo Božje blizine, s vremenom, čineći ono što su oni činili, vršeći riječ Božju, čovjek postaje, dolazi do toga da to iz vjere prelazi u znanje, odnosno u vlastito iskustvo, i da ono što je čovjeku se činilo prije i nemogućim, dalekim, postaje realna stvar. Mm-hmm. Što je to sve moguće onima koji vjeruju? Evo, mnogi nas sad slušaju, imaju vjerojatno svoje muke, svoje patnje, svoje probleme, traženja, pitanja. Što je to, Fradario, baš moguće koji vjeruju? Kako biti svjestan, evo ja vjerujem pa ne događa se. Neki kažu, evo vjerujem Gospodine, ali ništa se ne događa. Bravo, mislim da to je pitanje jako dobro po sebi. Vjera kao takva je milost, dar od Boga. I Bog u isto vrijeme gleda spremnost čovjekovu,
što je u njemu u srcu i duši i na takav način i toliko Bog daje sa svoje strane. Danas mi možemo živjeti, odnosno živi se jako puno jednim polovičnim kršćanstvom i našom katoličkom vjerom, gdje ljudi daju jedan dio života Bogu, drugi dio ostavljaju za sebe, za ovaj grešni svijet i tako nešto u tom smislu. Ne daju se Bogu do kraja. Oni nisu spremni dati sve do kraja. Onda Bog u isto vrijeme vidi jer čovjek spreman ili nije i neće mu nešto dati zašto taj čovjek nije spreman. Ako netko bude spreman poslušati savjete svetaca i činiti pokoru, činiti je svim srcem i dušom svojom, učina Sveti Ignacija i ostali, a posebno Sveti Ignacije, nešto se mora događati u čovjeku. Ako čovjek istinski razmatra, posvećuje vrijeme Bogu, nešto se u njemu mora događati. Jer ne je moguće istinski srcem i dušom moliti, razmatrati, tražiti Boga, a da Bog šuti. U tom smislu vjera je nadnaravna Božja prisutnost, dar, besplatni dar koji se ne može zaslužiti. Međutim, upravo pokorom, postom ili molitvom i hodočašćem, dobrim dijelima, držeći, ljubeći Boga svoga čovjeka, čovjek se u biti svoje otvara onome što je iznad njega, što ga nadilazi. I ono što ga nadilazi postaje s vremenom sastavni dio i njegove vlastitoj blizini. Poradi toga vjera kao takva, vjeruju ljudi koji žele vjerovati. Oni koji mole, oni žele da se njihova vjera umnoži. Oni koji poste, žele primiti na naravnu Božju prisutnost. I upravo Bog, vidjeći ljudsku spremnost, vidjeći pokoru, koja u isto vrijeme traži trpljenje, žrtvu, traži prije svega ljubav. Zato nas Sveti Ivan od Križa uči prije svega da je smisao i čitave molice i pokore, svega što čovjek čini, da to čini s ljubavlju prema Bogu, s ljubavlju prema čovjeku, onda Bog ne može jednostavno šutiti. Milost Božja će se razliti uvijek u ona srca, u one duše koje budu spremne poslušati nasljeda od Krista Gospodina i nasljeda od svece. I milost Božja se nastanjuje i postaje realna stvar u životima oni koji su povjerovali, u životima oni koji su prihvatili. Evo, vi ste već, je li tako, 2 godine na službi svećenik? 3. Dakle, mladomisnik ste bili u Posušju godinu dana i sada druga na Širokom Brijegu. Dobro. Kakva su vaša ova kratka ta mala iskustva? Radite među vjernicima. Kako ste vi vjeru kod ljudi zatekli? Možda se to uopće staviti u kategoriji? Je li to tradicija, je li to običaj, je li to čisto onako religiozni čin, a da nema vjere? Jer mnogi, čini mi se, miješaju što je biti religiozan, što znači vjerovati u Krista. Kakvi su naši vjernici po vama? Dajte ih malo prozovite ili pohvalite već kako osjećate. Nećemo je napadati, ali ćemo nešto reći. Naša vjera jako prožeta jednom tradicijom, jednom povijesnom događanju, spletu određene povijesne okolnosti koje su tu bile, koje jesu. Međutim, trenutno se baš kod nas događa ono što se događalo u Njemačkoj prije 50 godina i više. Umiru jedna generacija ljudi koji su uistinu bili ljudi pokore, koji su držali do posta i do molitve i trudili se držati taj božanski moralni zakon. I nažalost ja osobno primjećujem da oni nisu uspjeli prenijeti jako puno, nisu uspjeli dosta u dovoljnoj mjeri prenijeti to na novu generaciju. I onda dolazi do toga da dolazi do otpada od vjere. Jer iz jedne tradicije, iz jedne odgoja u kojoj su naši stariji živjeli, taj odgoj više ne postoji, ta tradicija polako više umire. I umjesto vjere dolazi nevjera. Dakle, možda bi se složio s tobom u nekom smislu. Radi se o jednoj velikoj, velikoj tradiciji kod naših vjernika, što po sebi nije u prvi mah loše. Ali je loše, jer mi ne možemo živjeti od vjere drugih ljudi, mi ne možemo živjeti od iskustva drugih ljudi, mi ne možemo, ne može nas to pokretati naprijed i dalje. Mi moramo sami do toga doći, zato je snaga se krije u Božoj blizini, odnosno u vlastitom iskustvu kojeg mi doživljavamo sa svojim Bogom. I to je nešto što oblikuje čitav čovjekov život, ne samo jedan dio života, nedjeljom jednom sat vremena, nego čitav svakodnevicu, posao i sve ostale stvari. Da, ali možemo tu i nama možda svećenicima uputiti opasku ili prigovor. Evo, imamo te vjernike pred sobom toliko godina, toliko nedjelja, toliko blagdana, toliko devetnica, toliko, ne znam, nija blagoslova kuća i raznih događaja.
Kako prijeći iz tog praga tradicije u stvarno jednu konkretnu vjeru, da im gore srca za Gospodina? Što bi trebalo učiniti da to bude drugačije? Premda je teško naći tu granicu gdje je sad tradicija, gdje je vjera, ali evo, kako zbilja da oni osobno iskuse Boga? Tu smo mi, čini mi se, možda pozvani. Što bi trebalo propovijedati i kako? Mislim da su nam u svemu, u našoj trenutno nekoj krizi, možda vjerskoj, nama su slika sveci, oni su primjer ono što su oni činili. Poradi toga, navio bih samo jedan primjer koji nam može zorno pomoći i predočiti. To je jedan zaborav pokore i pokorničkog načina života. U smislu imate tradiciju posebno gore u Bosni, u Jajcu, gdje su se svećenici po 40 i 50 i više dana postili i molili prije nego što bi slavili mise za tu svetkovinu. I onda se tu što šta događalo nadnaravno za vrijeme tih svetih misa i molitava, jer su ljudi bili otvoreni Božoj prisutnosti i to su prenosili na svoje vjernike. E upravo ako svećenik nije dovoljno u pokorničkom životu i nije dovoljno u duhovnom životu, u biti teško se može nositi s tim izazovima i neće imati mogućnosti, neće imati jednostavno nadahnuća, on će ići jednostavno svojom snagom, neki svoj ljudski zemaljski pogon, ili će dati sve od sebe što je naučio na toj teologiji, a nije učio ništa sa strane drugo dodatno, ili nije dodatno nešto radi, odnosno nešto pokušao organizirati, napraviti neki način kako doprije do ljudi, onda teško se može nešto promijeniti. Upravo ono što ja pokušavam raditi malo s mladim ljudima, a to je pomoći im da dođu sami. A vrlo volim raditi s ljudima koji hoće raditi. Ne volim raditi previše s ljudima koji su tu došli samo nakon reda radi. Jer lov se vodi i pas koji je za lov. Dobro, ali onaj koji nije za lov. Isus je poslan izgubljenim ovcama doma Izraelova. Pa sad bi neki nama prigovorili, jel? Ma ne bi, ja se... ne možemo samo birati, lako je propovijedati obraćenima. Ja sam rekao jedan put Don Damiru Stojiću i Iki Mandariću, lako je vam u Zagrebu pastorizirati one koji smo mi već u Hercegovini pastorizirali. Dajte okupite Zagrepčane, ne znam nija, ja Purgere, Riječane. Da oni okupljaju Zagrepčane. Pa jesu, ali... Ne radi se je li to bijeg u lagodnost da ne, samo ne. Radimo s onima koji ne, su nam... Ne, ja sam rekao da više volim raditi. A dobro, ajde. Više volim raditi s ljudima. Jer, ali primit ćete i druge, razumiješ? Primamo sve. E tako, meni... Isus je došao svima, i bogatima, i siromašnjima, i onima koji su tradicije, onima koji su živoj vjeri. Propovjedamo svima istu riječ, međutim nemamo isti učinak te riječi na tim ljudima. O tom se radi, jednostavno. Ima jedan dio ljudi koji je tako... Njima je dovoljno, njima je to dosta, oni žele ostati u nekoj toj tradiciji, ima ljudi kojima da, ali kako nije u njih, dovoljno. Kako u njih, evo pitam ja i sebe i vas, kako u njih na neki način stvoriti žeđ i glad za Boga? To je pitanje. Očito nisu žedni gladi, što ćemo ih davati jesti ako su siti? Znamo i najbolji ručak, ako je čovjek nešto pojeo ranije, ne može ga konzumirati. Dakle, dođu nam na susret, evo oni koji su stvarno žedni Gospodina i s njima je divota rad. Ali kako s onom masom koja je negdje po strani, koja luta, natara sobom, tumara, ne zna kuće i nikako da osjeti glad za Gospodinom, žeđ za Bogom, njegovom riječju. Pa mislim, kad čovjek se trudi na župi kao svećenik ili kao župnik, ako je činio što su činili sveci pokorničkim životom i osluškivanjem, rekao bi neki način bile, ali srca tih ljudi koji su tu, a da će Bog pomoć onome tko želi pomoć tim ljudima, odnosno otvoriti mu neke nove obzore, neki način, put, organizirati nešto, pokrenuti nešto. Ako župnik ništa ne radi na svoje župe, ako ništa ne organizira, ako se ne trudi, neće pokrenuti ništa, neće događati ništa. Međutim, ako se nešto radi, ljudi se budu pokrenuli, trudili, može se vrlo lako dogoditi da ti mladi ljudi koji su oduševljeni za Boga donose Boga u svoju obitelj, donose ga svojim roditeljima, donose starim članovima obitelji, na neki način postaju oni evangelizatori. Tako da svećenik čak i ne mora se toliko uvijek brinuti da dođe baš do svakog dijela, nego da barem dođe velikim dijelom do onih koji žele, koji hoće. Onda će oni kasnije, kako kaže Pavao VI, oni koji su evangelizirani biti, oni dalje evangeliziraju. U tom smislu, Duh Boži će nadahnuti naći prolaz ako mu ga mi otvaramo, odnosno pomažemo ljudima da sami budu otvoreni. Da. Evo, razgovaramo o toj vjeri. Većina ljudi za sebe kažu mi smo vjernici, ali čini mi se da bi trebalo to kad kažemo da vjerujemo sa sobom ponijeti barem jedan veliki kufer naših odluka, stavova. Što znači uopće danas izreći ja vjerujem?
Možemo li mi danas to reći, jer kaže se da je nemoguće to reći osim u duhu Božijem i da vjerujem? Da, vjera kao takva traži određene pokrete, određeni osmišljeni dio života, odnosno čitav život koji je osmišljen vjerom. Danas osobno, barem ja, tako susrećem ljude koji kažu da su vjernici, ali... Da. Meni sad ovo, ali automatski znam sad slijedi nešto. Ili slijedi protiv učenja crkve o šestoj zapovijedi ili prvo ili ne znam nečem drugom. Ili o papirim dakle, porukama počmu. Da. Ome, onome, dakle u tom smislu vjera kao takva bi trebala zahvatiti svaki dio života. Ali događa se ovo kad nema razumijevanja vjere. Vjera traži u isto vrijeme, to nije nekakav fanatizam u katoličkoj crkvi, nego mi vjerujemo nešto s razlogom, nije to bez razloga. Crkva uči nešto s razlogom i trebalo bi vidjeti što se krije, odnosno što se nalazi iza toga što ona uči, onda vjernici ne bi govorili da su oni vjernici, ali. Ali ovo znači negdje sa strane nešto, 20% od života ostaviti za ovaj svijet, ili ukrast, ili raditi ovo, ili raditi ono. U tom smislu, kad neko kaže da on vjeruje i da je vjernik, onda to se prije svega vidi u svakodnevici, vidi se u obitelji, vidi se na radnom mjestu, vidi se kako čovjek obavlja svoje svakodnevne dužnosti koje stoje ispred njega. Mislim da se tu vjera najbolje vidi, jer čovjek može i doći nedjelju na svetu misu, a drugima kasnije zagočava život ili može čak ići na duhovne obnove ovdje ili ondje. Međutim, ako se to ne vidi u opraštanju drugima, ako se to ne vidi u svakodnevici, u obitelji, onda tu nešto neštima, tu nešto nije u redu, netko tu nešto nastoje raditi. Međutim, ta ga vjera nije obuhvatila, nije ga zahvatila i očito on u pravom smislu riječi i ne vjeruje. Mhm. Malo ćemo progovoriti o duhovnim seminarima, duhovnim obnovama, jer toga čini mi se treba sve više i više, a čujemo nekada ono glasove ne samo od vjernika, nego čak nekada od pastoralaca koji rade u pastoralu svećenika, a šta će nam to u župima, nedjeljna misa, to je dovoljno, izmole krunicu u listopadu i svibnju, još budu na pokopu i tako dalje. Evo, vi ste također sudionik mnogih duhovnih seminara, duhovnih obnova, što sudjelujete, što i sami vodite. Kakva je to vrsta duhovnosti? I kako pristupiti jednom duhovnom seminaru, a da to ne prijeđe u neki fanatizam? Katolički treba pristupiti. Katolički. Kako je to katolički? Katolički znači da vjerujemo što vjerujemo s razumijevanjem. Kod nas u crkvi su jako naglašene dvije stvarnosti, a to je vjera kao nadnaravna milost i razum kao dar Duha Svetoga. I vjera i razum idu zajedno. I ako čovjek ispravno stvari posluša nahu kako crkva uči ispravno, ne može on zalutat, ne može biti zaveden, ne može zavoditi druge. Međutim, ako čovjek nekom svojom voljom odstupa od nečega, ne želi poslušati crkvu koja je stara 2000 godina, onda on mora negdje skrenuti, odnosno đavao će ga prevariti, odnosno pod krinkom nekog većeg dobra, može ga odvesti tamo gdje nije dobro i čovjek može zalutati na duhovnom putu. Zato je jako važno i pratiti ono što uči crkva i što pokazuju životi svetaca. Tako da ne mislim... Uvjeren sam u to da ljudi ako uistinu slušaju ono što im se govori, da tu nema mjesta nikakvoj bolesnoj stvari ili fanatizmu i tako nekim čudnovatim stvarima. Mm-hmm. Ali osvrnuo bih se samo na to prvi dio tvoga upita ili pitanja. Radi se o tome ako mi ne budemo radili, netko će drugi raditi. Svijet ovako danas izgleda. Na koga mislite Europa, drugi? Vračari ga taj? Ne, zlo. Pa, tako i ljudi... Kad sam jednom raspravljao sa Frantom Vučkovićem o današnjem stanju Europe u njeznom duhovnom smislu, tada mi je Frante pomogao shvatiti jednu stvarnost i dati odgovor zašto je to tako kako jest. Jer ovo današnje stanje nije volja Božja, niti je stvar sudbine. Sudbina kao takva ne postoji. Stvar je o tome da je netko u određenom dijelu naše povijesti ili prošlog stoljeća jako puno radio, a netko drugi nije radio. Ako mi ne budemo u crkvi davali ljudima vjeru, ne budemo radili s njima, radit će neko drugi, radit će internet, radit će televizija, radit će neki drugi susreti, neki drugi ljudi, počesto zavodeći ljude, iskorištavajući ih i nema pojma drugo, čineći im život još gori nego što jest. U tom smislu, to jedno samozavaravanje
da mi da nama to ne treba. Tako su, nažalost, bar ja imam takav dojam, naši biskupi misli do onoga referenduma o braku, kako nama što šta u Hrvatskoj ne treba. Međutim, još će se mnogima oči otvoriti upravo iz posljedica ovoga nerada s ljudima. Mijenja se čitava jedna potka, način, forma mentis, način, jedan pogleda na život, upravo iz ovog nedostatka, jer ako crkva nije ljudima navijestila Isusa Hrista, navijest će im netko nešto drugo. Uh-huh. E, osjeća se nekada u društvu da sada, rekao bih, iz baze dolaze poticaj. Dakle, ne od hijerarhije često, nego iz baze. Imamo aktivne vjernike, imamo mlade, imamo evo sada trenutno akciju za život 40 dana, imamo borbe za brak, protiv rodne ideologije, za život, za obitelj i tako dalje. Očito, dakle, dobivamo impulse i poticaje od svojih vjernika iz baze. Koliko će to razumjeti oni na vrhu, pitanje? Ja vjerujem da neće razumjeti, nažalost. Evo, počevši od nekih stvari koje si ovdje nabrojao, počevši od te borbe za život, crkva se pomalo distancirala jedno vrijeme, pa neki su i bili protiv biskupi, neki su bili im sve jedno. Oni još, moj osobno stav i mišljenje, još ne shvaćaju ozbiljnost situacije. Oni još se nadaju nečem. Oni biti nisu aktivni odveć u nekom evangelizacijskom... Da, ili su se možda okružili onim ljudima koji im kazuju neku drugu priču. Pričaju im bajku, a koje se okolo se događa rač. Mislim da su oni dovoljno inteligentni ako žele vidjeti, ali očito oni ne žele vidjeti mnoge stvari koje se događaju. Oni misle da će se stvari riješiti sami od sebe. Neće se riješiti sami od sebe. Europa upravo izgleda ovako kako izgleda, a to što netko nije radio, netko u određenom povijesnom kontekstu puno toga je zakazalo da bi dovelo Europu ovdje gdje je dovelo, a nažalost odgovornost je jako velika na Katoličkoj crkvi. Još je Benedikt XVI govorio, ovo kad spominjete tu Europu, da je Europa jedna starica. Starica, je li u svakom smislu ona baš starica? Ne samo biološki, ne samo u natalitetu, nego i duhovno. Umaramo se, umorni smo. Kako vi gledate na tu Europu koja se tako mistificira, kao da je to, glorificira se, kao da je to spas i luka spasa, čini mi se da je to u Evropi, više potonuće. U Evropi trenutno jedna jedina stvar je važna, to je materijalna stvarnost, novac. Evo uzmite samo primjer Angele Merkel, koja Grčkoj broji svaki euro koji je otišao i koji su on dolje njima dali i općenito novac kao takav. Međutim, kad je bilo glasovanje u njihovom parlamentu u Berlinu i o glasovanju obitelji, odnosno o tom istospolnom braku, ona je tada rekla da svatko može glasovati pod svoje savjesti. Ali zanimljivo je bilo vidjeti da je ona dala glasovanje o novcu, o proračunu, onda znaju točno zašto trebaju glasovati, imaju određeni interes, odnosno imaju određenu. To je svojevrsna izdaja i sve ove desne stranke, nažalost, koje sebe propagiraju kao nekakve demokršćanske, one nemaju nikakve veze s demokršćanstvom, nažalost, nekad su prije imale. Kao zorni primjer je Angela Merkel, pa evo i imenovanje novoga ustavnog suca u Republici Hrvatskoj, u Zagrebu, gdje je trenutno vladajući nekakav HDZ ili nekakav nama skloni, bliski, ne znam samo po čemu nam je skloni, po čemu nam je blizak, doveo čovjeka koji ima vrlo za nas, za pogled kršćanski, katolički, čudnovata razmišljanja, na novog ustavnog suca. Trojica su imenovana. Jedan je izabran, gospodin Goran. Uh-huh. A novi to mislim. Novi. Uh-huh. A to samo govori jednoj potki, jednoj pozadini, jednoj izdaji i demokršćanskih načela, jednoj izdaji čak i svojih birača. Trenutno se to događa, trenutno je to moderno da političari u biti narod samo koriste da dođu do određenih pozicija, a kasnije što će oni provoditi, kakvu će oni vrijednost zastupati, to počesto biva miljama udaljeno. Evo čak ovih dana ta ista vlada kaže da stvara zakon o obitelji, ali se neće nigdje spominjati što je obitelj. Mislim, ono, to je zbilja da, oni, top lista nad realista. Oni služe nekim drugim gospodarima, oni ne služe svome narodu. I vidite što se događa. Kad određeni ljudi koji su, nemaju, na određenim su mjestima, a nisu vođeni vrijednošću, nekom vrijednošću koja ide dalje. Ljudi, nažalost, misle da je važno samo da njima trenutno bude dobro, a što će ostati za njih, da to njima nije važno. Upravo kad mi gledamo kršćanski način života, nama je upravo suprotno. Mi gledamo što će biti, gdje ćemo doći nakon smrti. Ali u isto vrijeme važno što ćemo ostaviti za sebe. Ne prije svega
u materijalnom smislu, nego u društvenom smislu, kakve smo ljude ostavili za sebe, što kakve će biti plodove, nakon nas. Jer besmislen je naš život ako iza sebe ostavljamo ruševine, odnosno ostavljamo ljude koji nisu sposobni ni voditi ni obitelj, ni voditi narod, onda je uzaludna jedna žrtva bila i po turskom vlašću, i kasnije komunističkom, i kasnije svakom drugom, postaje uzaludno sve to što su, zašto su se oni borili, zašto su se oni trudili, ako trenutno čovjek iznevjeri one nadnaravne vrijednosti. Evo, to bi Isus rekao, da ovaj svijet izgleda na to da gradi kuću na pijesku, ona doći im prvi vjetar, sve to odnese. Nevjerojatno je kako danas, Fradario, čovjek ne može progledati da shvati da treba graditi na tvrdome tlu. To znači graditi na onome što je dugoročno, što je vječno. Tako olako potpada pod slasti prolaznoga zemaljskoga i svoju egzistenciju, onda na krivim temeljima gradi. Zapravo, ja to kažem, gradi svoju propast. Ja bih rekao, volim u zadnje vrijeme govoriti, ljudi sade kupus, a očekuju trešnje. Uh-huh. Hoću reći, rade zlo, moralno zlo, očekuju neko moralno dobro. To su dvije stvari koje se isključuju. Nije moguće da mi imamo sutra takve zakone, takav odgoj i takve stvari koje su po sebi nemoralne i nisu po sebi dobre, da možemo se nadati nekom dobru, dugoročnom dobru. Neće tu biti ništa dobro. Tako da ljudi koji, morali malo ljudi razmisliti, činiti zlo, a nadati se dobru, a to može samo budala. Mislim, čovjek nerazuman, neprosvjećen. Upravo ono što smo malo prije govorili o potrebi rada s ljudima, to je najteže. Puno je lakše se povući negdje u administraciju, ovdje, ondje, a susretati žive ljude, obitelji, probleme, muke, i njima to pomagati i rješavati, to iscrpljuje čovjeka i zato je hvale vrijedna svaki evangelizacijski rad gdje se netko uistinu daje i pomaže tim ljudima i pomaže im kršćanski misliti. Mi ne znamo kršćanski misliti, to je naša žalost velika. Mi mislimo u nekim ekonomskim mjerama duha ovoga svijeta. Treba učiti se kršćanski misliti, imati kršćanski pogled na život i rad s ljudima. I to je ono što jedino ima smisla i to je u biti jedini ispravan put. Rad s ljudima za nove vrijednosti i za društveni angažman. Neće nitko nešto napraviti za nas. Ni politički, ni gospodarski, ni u svakom drugom smislu, to moramo napraviti sami. Da, evo upravo je danas čitanje, prorok Joel govori da trebamo trublje uključiti na Sionu i to baš poziva svoje službenike, oltara, svećenike, zauzeti se za ljude, zauzeti se javno za neke prave stvari, ali Fradri, ozbilja je danas malo tih glasova. Ljudi se neki boje javno govoriti, da ne bi stradali. Neki koji govore prije svega, ima jedan tip ljudi koji su prije svega nošeni vjerom, nošeni nekim nadnaravnim pogonom, tako nekako da se izrazim. Oni se neće dati ušutkati, međutim, ako oni ostanu sami, ako ne naiđu na pozitivan, odnosno odjek ostalih, neće zahvatiti to mase, to će ostati nažalost elita, ono što Sveto pismo opisuje, ostaće ostatak, jer moramo biti realni, mi kao narod umiremo, kao kontinent na neki način, isto tako umiremo. Umiremo zato što smo se okrenuli protiv Boga. To je slika izabranog naroda kad se okrene protiv Boga i protiv božanskog moralnog reda kojeg je Bog objavio. Narod se gubi, oni sve više slabe, raseljavaju se, drugih neprijatelji uništavaju. Bog želi da se vrate njemu, kao što Bog želi danas da se Europa vrati njemu, da bude jaka Europa, da bude jaka obiteljski, da bude još jača i financijski, jer moramo biti istiniti realni. Sve industrijske revolucije su proizišle iz Europe. Sve učilišta prva su nastale u Europi, ništa to nije po sebi slučajno, nije to nikakva sudbina, nego to plod kršćanske vjere i kršćanskog, odnosno katoličkog pogleda i na vječnost i na zemaljski život i na znanje kao takvo. Dakle, mi imamo sve, međutim, ako se ljudi ovako okreću protiv Boga, protiv božanskog moralnog zakona, oni moraju propadati, jer čovjeka opterećuje snaga zla, odnosno grijeha, koja ga prije svega uvodi u nemir. I uvodi ga u ovisnost, uvodi ga u nerealni svijet, svijet grijeha, to je svijet laži. Da. S nama je u studiju, dragi slušatelji, Fra Dario Galić.
jedan gost, imamo još jednog potajnog gosta ili gošću, ne znamo točno što je, jedna muha, mi ovdje to kažemo muha, pa ćemo mi tu muhu riješiti da nam više ne smijeta u ovoj pauzi, pustiti je na slobodu vani. Dragi slušatelji, ostanite i dalje s nama, čućemo sada pjesmu po izboru našega gosta, Božija pobjeda, pjesma nosi naslov Gospode, trebam te. Ostanite s nama pa ćemo uistinu razgovarati o tome kako ovu Božju potrebu usaditi u svoje srce. Evo me, priznajem, klanjam se, predajem. Bez tebe gubim se, ti si taj što vodi me. Gospode, ja tako trebam tebe svakog trena, zaštiti me, opravdaj me, o kako te treba. Kad grijeh je jak, ti jači si, prebivam u milosti. U tebi sam oslobođen, Isus Krist u meni je. U tebi sam sam ne mogu stajati, ti me nosi Isuse.
krasna pjesma koju uglavnom svi zavole kad je slušaju, slušajte i vi, dragi slušatelji, a mi u našoj emisiji Agape ovoga puta slušamo fra Darija Galića. Fra Dario, duhovan put je naravno, rekao bih, sa stotinu stepenica, stajališta, novih polazaka, taj duhovni put, ja vjerujem da ljudi ga žele svi pronaći. Kako ga pronaći? Kako ga pronaći da više ne lutamo, nego zbilja da stanemo na stazu Božiju? Gledajući ljudsku narav čovjeka kao takvoga, svaki je čovjek u sebi bogatražitelj. Čovjek je, kaže teologija, teotropno biće, dakle biće Boga potrebito. Međutim, zbog snage istočnog grijeha i zavodljivosti zla i krivi lažnih religija, čovjek se može izgubiti, može ne naći nikad u životu istinu, pravu istinu, to je onaj koji za sebe kaže da je put istine života, to je osoba Isusa Krista. U tom smislu čovjek traži Boga i kad toga sam nije svjestan. Može ga tražiti u ludostima ovog svijeta, a može povjerovati osobi Isusa Krista i napokon vidjeti da je Isus, kad je odlazio s ovog svijeta, u biti ostavio crkvu, ostavio zajednicu, i crkva nije naša. Crkva je njegova, ona je nadnaravna institucija, ustanova koja u sebi ima i svetaca i grešnika, ima različiti ljudi, različiti rasa, svih kontinenta, naroda. I upravo ako netko želi da se ne izgubi, treba se uhvatiti Isusa oko vrata, uhvatiti se za Isusa iz Nazareta i njegove zaručnice, a to je crkva katolička koja je savjest ovog svijeta, i tko se nje drži i života svetaca ne može zalutati ni na koji način, ne može se izgubiti, jer upravo kroz crkvu Bog dijeli nadasve na poseban način kroz svete sakramente, ali i kroz druge pobožnosti, odnosno ono što crkva preporuča, daje ljudima kao hranu. Svi ljudi imaju potrebu za duhovnu hranu, pa neki mogu tražiti tu duhovnu hranu na krivim mjestima, u lažnim, izmišljenim religijama, okultnim stvarima. To je svojevrstan bum na zapadu, ali ne samo na zapadu, nego sve više i kod nas. Kad mi istiskujemo pravu vjeru, kad joj ne damo mjesta i prostora u javnom životu, onda dolaze krive vjere. Imate sad primjer radi jako veliku eksploziju tih religija sa istoka po Europi. Po Zagrebu imate mnoštvo ljudi koji se bave reikijem, mnoštvo ljudi koji se bave bioenergijom, traže pomoć ovdje i ondje. Ljudi lutaju, uništavaju svoje živote i svoje djece, što je po sebi jako žalosno. Kako kaže tamo prorok u Starom Zavjetu, ostaviše mene izvor žive vode, iskopaše sebi nekakve kladence, nekakva korita, nekakva mjesta, kaže prorok, koja vodu ne mogu držati. Žalosno je to da mnogi će lutaju, a bespotrebno, i gube se ne voljom Božijom, nego voljom svojom, ne žele pristati na onoga koji je obećao nam život vječni, odnosno onoga jedinog koji je za nas umro i po kojem se svaki čovjek ispašava, to je Isus Krist. Da. Mnogi će u novije vrijeme pronaći i svoju vjeru kroz karizmatski pokret. Evo, vi ste vjerojatno s time i upoznati. Kako vi doživljavate taj karizmatski pokret? Što je on po vama? Što bi trebalo svratiti pozornost na ono što je on pozitivan, a zašto ljudi nekad doživljavaju ga negativno? Je li to kriva percepcija ili baš imaju neka iskustva? Vraćam se na ono od malo prije što sam rekao, važno da ljudi budu katolici. Kad gledamo što uči crkva, ako se ponašamo katolički, ako se držimo onoga što je razumno, u sebi dobro, pozitivno, a ne možemo zalutati. Karizmatski pokret je nešto novijeg datuma, ima takav naziv, međutim, ona stvarnost i takva duhovnost koja se pokazuje u tom pokretu je nešto što je čitao vrijeme u biti svojoj bilo u crkvi, nikad nije napustilo. Oni načini, odnosno slavljenje molitve Boga, već se pokazuju u dijelima apostolskim, kasnije u Pavlovim poslanicama, i to prolazi kroz čitavu povijest crkve, samo na veći ili na manji način, više u većoj i manjoj prisutnosti, a na poseban način to se taj jedan
jedno vrelo toga Božijeg djelovanja, milosti Duha Svetog, dogodilo se u 20. stoljeću i nastavlja se događati dan danas. A to je da Bog onima koji iskreno mole, iskreno slave, iskreno traže Božju prisutnost, da je nalaze. Prije svega uz riječ Božju, uz molitvu krunice, uz slavljenje, uz slavljeničke pjesme, uz molitvene susrete. Opet se vraćam na to da karizmatski pokret nije nikakva sekta, nikakav protestantizam, ništa. On je katolička stvar, on je naša stvar, on je biblijska stvar. Ako ga čovjek prihvaća onako kako ga crkva predstavlja i kako crkva uči. A netko može imati neku osobnu averziju na to. Može imati to neki svećenik ili čak i neki biskup, da mu se to ne sviđa, da on to ne voli. Evo, to je njegova privatna stvar. Međutim, za ambonom, za oltarom, ne bi svećenik smio iznositi svoje privatne stvari, nego ono što uči crkva. A osobno, ako se njemu nešto ne sviđa od toga, a to bi trebalo zadržati za sebe. A što odnosno, o tome uči crkva? A uči crkva o tome da je to djelovanje Duha Svetoga. Ljudi mogu moliti sa Svetim pismom, mogu moliti u jezicima, mogu moliti u spoznaju, u proroštvu. Ljudi mogu moliti onako kako je Duh nadahne i čovjek može prihvatiti, zavoljeti tu duhovnost, može zavoljeti Franjevačku, može zavoljeti Dominikansku, neku drugu. Važno je biti katolik. Sveti Franjo kaže, želim da braća budu katolici. Važno je biti u crkvi i naći neko svoje mjesto. Problem nastaje kad ljudi ne nude ništa, a kritiziraju u biti zašto neki idu u Međugorje, zašto idu ovdje, zašto idu ondje. Pa jedna vjernica kaže, ja moram ići, moj župnik 20 godina nikad ništa nije organizirao, nikad nitko ništa nam nije ponudio. Kad on ne nudi u našoj župi, ništa s nama, ništa ne radi, a zašto mi ne bi išli? Dakle, ovo isto karizmatski pokret kao takav pokazuje koliko je čovjek gladan za Bogom. Ljudi koji dožive Boga na istinski način, na snažan način, oni vam postaju veliki evangelizatori. Mogu neki pojedinci u nečem pogriješiti, ali pogriješiti i da pogriješe pojedinci, to je jedna normalna stvar. Baš sam u kratkom vremenu dobio dva pisma od osoba, inače razni pišu, ispričavam se ovako svima jer ne mogu sve ni odgovoriti ni pročitati. Jedna piše, ne ide više na taj seminar zato što se polažu ruke. Druga piše iz drugog grada, ja bi išla da polažu ruke. Dakle, jedna ne ide zato što se polažu, druga neće da ide ako se ne polažu. Čini mi se da neki tako previše na te polaganje ruku stavljaju naglasak. Polaganje ruku je gesta molitvena i zadržala se u crkvi čitavi 20 stoljeća. Nije u njoj ništa neobično, posebno, čudnovato. Jedna molitvena gesta. Međutim, Ljudi su mnogi doživjeli preko toga silu Božju i oslobodili su se nekih ili bolesti ili nekakvih unutarnjih rana i problema. Međutim, ne bi trebalo sad svesti molitveni susret samo na to. Tako mi jedno prije nekoliko dana rečemo jedan poznanik koji ovako hoda, zove se Mio Barada, hoda po Japanu, po Austriji, Njemačkoj i po drugim zemljama, drži molitveni susrete, kaže, Hrvati, katolici, kad negdje ja držim, kaže, seminar, oni bi ti došli, kaže, zadnji 5 minuta, kad bude polaganje ruku. A kaže, ja satima propovedam kako treba promijeniti život i način života, to njih odveć ne zanima. Dakle, samo svest karizmatski pokret, odnosno molitveni kršćanski život, samo na neko iskustvo bez znanja, bez promjene života, bez cjelokupnog zahvata vjere u naš život, bi bila šteta i bilo bi nešto siromašno po sebi. Međutim, ako čovjek puni svoju dušu i srce Božjom prisutnošću, nosi to, nosi Boga sa sobom, svoju obitelj, svoje radno mjesto, na svoj posao i ta ga Božja nadnaravna prisutnost nosi, to je po sebi nešto normalno, nešto po sebi jako dobro. Ajde, evo, pričamo stalno vjernicima, kršćanima, katolicima, Isusovim prijateljima. A može li takav imati zloduha u sebi? Jer neki kažu, kako će imati zloduha? Namislio sam stalno, molim se, čak idem i na pričest. Mogu li takvi ljudi imati zloduha? Kakva je to stvarnost da imaju zloduha? Danas je, ono što sam malo prije spominjao, velika eksplozija religija s istoka. Religija koje nisu Božjeg porijekla ili su ljudskoga ili demonskog,
koje se isprepleće međusobno i ljudi koji danas jako puno idu tražiti pomoć tamo gdje je po prvoj Božji zapovjed zabranjen, gdje tamo kaže Bogu starom i novom zavjetu, ja sam gospodin Bog tvoj, ne ima drugih bogova uz mene, drugi bogovi ne postoje, postoje samo dvije duhovne sile koje djeluju u ovome svijetu, sve drugo je izmišljotina. Dakle, postoji božanska duhovna sila koja dolazi od samoga Boga i ona koja dolazi od zloga. E sad, u tom smislu ljudi lutajući, ne znajući za Isusa Krista, ne moleći, ne želeći poslušati ono što govori svećenik i crkva, danas se jako traže pomoć kod ljudi upitne vjere, odnosno religije, kako bioenergičara, nekakvih travara, to je jako popularno ovdje u Hercegovini. Pit svašta od svakoga, uzimati te bioenergije. To olako uzimaju. Oni misle, pa eto, to su nekakve trave, nekakav med, nešto tako. Međutim, ti ljudi počesto koji se bave tim takvom zanimacijom, bave se okultnim stvarima. Bave se okultizmom, a odakle ja to znam da se bavi okultizmom, a kad ljudi dođu na molitvu, i kad se otpočne molit za ljude, kad Božja prisutnost se spusti, ljudi imaju reakcije imati reakcije na molitvu i Božja prisutnost, upravo unutar Božje prisutnosti ljudi reagiraju da nešto ima što su uzeli na sebi ili su kupovali nekakve majlije ili su išli kod bioenergičara, išli kod tih travara, hođa i reiki majstora. Dakle, imate čitav jednu lepezu tih poganskih, krivobožačkih stvarnosti gdje ljudi idu tražiti pomoć. Onda te zlodušne stvari donose kući svoje djeci. Donose je u kuću da ljudi piju, da jedu ili ne znam. Da ljudi kupe to. Dakle, postoji riječ Božja, to je evanđelje, ona istinita do kraja. I kad tamo Isus zapovijeda zlu, to zlo nije nekakva mitska tvorevina. Čak će neki teolozi kao Herbert Hagi i neki drugi govoriti da je zlo u biti dio neke ljudske psihičke stvarnosti ili ljudske naravi, da to nije biće. Međutim, unatoč tome što je to njihova vjera, njihovo uvjerenje, evanđelje istinito, zlo kao takvo jest na zemlji i vodi borbu s Bogom i to vodi borbu oštru za duše. Trenutno se vodi borba, odnosno bitka na svijetu za duše. Tako da mnogi će katolici, nažalost, zaglaviti u takvim stvarima, pa iće na svetu misu da i to muči, da je to guši, da se manifestira na ovaj ili onaj način. Trebalo bi prestati ići tražiti pomoć kod takozvani nadriliječnika, dakle crkva i olako vjerojatno ne prihvaćate jer ljudi tako olako prihvate priču. Neko im to posvjedoči i kaže da je to njima pomoglo, Bog sami zna što je njima na kraju krajeva pomoglo. Međutim, ljudi su naivni, ako ja se ne mogu načuditi ili još kad pođu tamo tim vračarama ili nemam pojma kome, nekoj babi da im sliva olovo ili šta već radi, onda dadnu velike sume novca. A kad treba dati nešto pomoć nekome koje potrebi... Prošli put je svećenik Paušić o tome govorio ovdje, baš kaže drugima tako olako daju na stotine i stotine, još pitaju treba li još, a kad daju nešto za crkvu, onda jednostavno kaže stegnu se kao čvarak slavonski, tako je on rekao. Fradario, ajde ovako, ljudi kod nas vole, Bogu hvala, još uvijek blagosiljati stvari, škrope kuće, neki to rade i tjedno, blagosiljaju vodu. Koliko to danas je potrebno i treba li češće svetom vodom, svetom soli blagosiljati, koliko pomaže i sveto ulje i tako? To su blagoslovine, odnosno sakramentali ili blagoslovine. To je služba koju vrši crkva, da ljudima posvećuje službenik crkve snagom svoje vjere i molitve određene predmete, određene stvari koje ljude čuvaju, štite i brane. To je se zadržalo kroz svih 20 stoljeća u crkvi i ono je prisutno i dan danas i ono je potrebno i dan danas. Dakle, prostor i mjesta, posebno kad ljudi kupuju kuću ili ulaze u neke stanove gdje je netko prije bio njih upitne vjere ili nekog morale, čega god, zlo kao takvo se zna zadržavati na takvim mjestima ako su ljudi se tu bavili zlom.
ako se bavili nekim kultnim stvarima. Neki kažu da vide čak kako tanjurići poskaču, kako se miču šalice pa od kave. Pa ja sam od kave, moleć, imali tih iskustava. Daj. Moleć takve stvari, ja sam se naviđao svega svačega, da ljudi skaču po pola metra, metar u zrak za vrijeme molitve ili imaju manifestacije čudnovate. A je li moguće da te šalice hodaju? A moguće je što šta. Kad sam bio zadnji put na susretu egzorcista u Rimu, gledali smo tamo, imali smo predavanja i prije podne, poslije podne, i tako egzorcisti čitavog svijeta, od Japana, Hong Konga, SAD-a, Afrike ili svi dijelova svijeta su imali predavanje, iznosili svoja iskustva. Onda ja osobno imam svoja, tako da te nadnaravne stvari, zlo, očito ima neko pravo da to čini, da to radi. Treba mu pravo oduzeti, tako što ćemo kuću posvetiti, blagosloviti, staviti križ. Ali trebalo je te egzorciste iz Rima, možda je korisnije bilo da su hodali svijetom, izgonili zloduhe, nego da na seminaru tamo oni sjede. Oni dođu na seminar, poslušaju zdrava katolička predavanja, i onda vrate se doma na svoja mjesta, u svoje biskupije i rade u službi Kraljevstva Božijega. Ali istjeruju đavle. Pa to je služba crkve. To i rade. Znamo da treba imati za to ovlasti, ali... Pa imaju od biskupa svoga. Mislim da imamo li mi u Bosni i Hercegovini službeno egzorcista i u Hrvatskoj? Ja sam bio u na tom susretu. Pa imaš dojam da nigdje vraga nema, mi nemamo egzorcistu nijednoga. Jedan je biskup meni u razgovoru jednom rekao da on nikad to ni imenovao, ni će imenovati. Unatoč tome... Niti će imenovati. To je unaprijed odredio, neće. Eto, to je njegova volja i želja. Ali hoću reći, na tom susretu nije bilo Hrvata, možda jedan čovjek bio Hrvat osim mene. I to ono što sam malo prije govorio, da naši biskupi još nisu svjesni onoga što se događa u društvu. Dobro, ali kod nas odmah proglase takve čudako. Ja ne znam. Pa mislim da, čudno je to društvo, da je rimska crkva nije nikakav čudak. Rimska crkva, na primjer, rimska biskupija, on ima... Ali je sramota da ljudi koji danas mole za ozdravljenje, mole za iscijeljenje, mole da zloduh ode, da su oni, kažu, to su neki čudaci. Svaki dekanat... Bože, sačuvaj. Svaki dekanat u rimskoj biskupi ima svoga egzorcistu. Da. Znači, mislim da rimska crkva nije nikakva glupa institucija, odnosno po svijetu je to sva... Ja mislim da bi kod nas trebao biti barem jedan autobuščić. Evo, kaže Petar, egzorcist iz Slovenije, on veli, kaže, polovina mojih ljudi koji dolaze kod mene su Hrvati. I kaže, oni nemaju gdje doći, nemaju se kome javiti, očito naši biskupi imaju nekog pametnijeg malo posla nego da se bave onim čim se bavi čitava univerzalna katolička crkva, to je borbom protiv zla i na takav način. Ajde, pričat ćemo sad malo o unutarnjem oslobođenju. Znamo da zlo može napastovati, zlostavljati i tako dalje, nanositi nemire. Što to znači duhovno, unutarnje ozdravljenje i iscijeljenje? Ljudi, kroz svoje odrastanje mi odrastamo, imamo svoje muke, svoje rane, kao i djeca, posebno oni koji su bili u takvim nezgodnim obiteljima, da tako kažem, gdje su nadoživljavali se možda rana i zlostavljanja i muka svojih osobnih, onda nam kroz molitvu i molitvu pokoru, molitvu krunice Svetog pisma, ili na molitvenom susretu ili ovdje u Međugorju, svejedno je, na klanjanju, ljudi mogu doživjeti ozdravljanje unutarnjih svojih rana, svoje duše, ono što su zadobili nekada. Tako da je to sve jedna normalna pojava gdje čovjek ozdravlja ne samo u tijelu, nego ozdravlja u svojoj duši, ima snage oprostiti svojim neprijateljima, oprostiti nekome komu je nanio neko zlo, a oprostiti u isto vrijeme znači ozdraviti. Tako da takve molitve je nešto sasvim normalno. Treba ih, dakle, moliti češće. Pa eto, kako im je tko stanju. Ja sam primijetio kroz duhovne vježbe koje ja držim da ljudi koji nisu imali dobro djetinjstvo, koji su puni rana po sebi, koji nisu imali dovoljno ljubavi od svojih roditelja, oni jako teško primaju Božju milost, odnosno Božju prisutnost. Upravo zbog tih rana, zbog neoprosta, grča u duši, tako tih stvari, oni su svezani na neki način, da treba ići s njima kroz razmatranje njihova života, pomoći im doći do tih dijelova duše i Bogu to predava, da Isus, odnosno Gospodin, da uđe kroz te dijelove duše i da im pomogne, odnosno da ih počne ozdravljati, oslobađati.
Da, sigurno i vi čujete sve više, imam onih koji dolaze nam i imaju probleme, nesanice, nemire, pojavim se kao da netko noću u sobi hoda, vide nešto. Često u zadnje vrijeme takvih ima sve više i više. Imate jednu poplavu tih nadnaravnih stvari, okultnih stvari. Uh-huh. U igricama, na primjer, imate slučajeva gdje imate djecu od 8 do 10 godina, imaju zlodušnih problema jer su se bavili igricama takvim, visili satima na tome i roditelji kažu to nije ništa, moj sine, to ništa ne postoji, neće tebi ništa bit. I koji se bave takvim okultnim stvarima i misle da to je, da to ne postoji, da to ne ide tamo daleko, jer mapin čita horoskop i vjerovati u takve stvari, gatati u kavu i bave se tim stvarima. Ljudima to može biti zabava. Mnogima je to stvarno bila zabava. Međutim, baviti se nad tim stvarima koje prizivaju zlo, onda zlo ima i stječe pravo mučiti, odnosno tlačiti neki prostor ili neke ljude. Da neki se igraju čak zazivanjem duhova. To je, vrlo... je to opasno. To djeca i mladi računaju, sad je to neka zabava, skupe se u nekoj ekipici i sad oni kažu idemo zazivati duše naših pokojnika i tako dalje, ali znamo da i Sveto pismo kaže da pokojnike ne uznemirujemo, a duhovnici kažu da se uvijek tada javlja zapravo glas od tone, a ne naših pokojnika. Upravo to, dakle ljudi eksperimentiraju, imamo jednu mi napast u našoj generaciji, u našem svijetu trenutno koji mi živimo i pa u naših vjernika, da mi moramo sve isprobat pa da se uvjerimo sami. Dakle, to je vrlo opasna. To isto da čovjek proba pucat sebi u potiljak i da proba. E, da malo proba, da on to vidi. Glupost. I na kraju kad se nešto pokrene, pa se nešto počne događat nad naravno pokući ili mučit ljude, onda oni znaju, kažu, frater, nisam ja to znao. Da će to, da evo sada to govorim, evo, tisuće i tisuće sad slušaju, nemojte to činiti, to je put u traumu, u suradnju sa Sotonom. Evo, sad su čuli. Zlo opterećuje, zlo uništava jednostavno ljude. Ako mu ljudi otvore prolaz, dakle, katolik je jedan normalan čovjek, normalan, smijeska kaže, normalan katolik je čovjek koji slavi svete sakramente, moli se Bogu, ima osobnu duhovnost i molitvu, ide na svetu ispovijed, ne griješi smrtno. A on se nema čega bojati, zlo se treba bojati nas. Isus je gospodin, Isus je gospodar nad našim životima, ako mi puštamo Boga u svoj život, ako se ne bavimo tim glupostima, budalaštinama, zlim stvarima, tako da Isus ima vlast nad zlim silama, Isus ima vlast nad smrću, nad prirodom, nad svime, onaj tko je, ima Isusa za Boga i za gospodara, on se nema čega toga bojati, dakle, on treba blagoslivio svoju kuću, svoju djecu, normalno se moliti Bogu, normalno se ponašati, ako se živi stvarno katolički, katolici su najnormalniji ljudi. Međutim, danas ono što ste malo prije ti spomenuo, danas ima jako puno ljudi koji upravo iz nedostatka molitve i sakramentalnog života, oni posežu za antidepresivima, odnosno dovedu sebe u takvo stanje, nehtijući, ne želeći oprostiti, skupljajući teret i muku života, ne dijeleći s Bogom i sa svojim bližnjima, ljudi onda traže pomoći na krivim mjestima. Kao da je lakše gutati tablete nego klegnuti pred gospodinom. Ispada, odnosno ljudima je to lakše puno. Stavit ćete, Fredario, sada slušalice, otvorit ćemo telefonske linije za naše slušatelje. Vjerujem da i vi, dragi slušatelji, imate što reći, zapitati, nešto što vam nije jasno ili sami reći neko kratko svoje iskustvo. Dobijemo puno poruka putem našeg radijskog mobitela, ja se ispričavam, nemoguće da iščitamo sve vaše poruke, pogotovo neke su i duge, kao da knjige pišete, ali hvala vam na tome. Možete nas zvati, naš telefon je od ovog trenutka otvoren, pozivni broj je 036, broj je 653581. Vi koji zovete izvan Bosne i Hercegovine, birajte ovako, 00387 36653581. Eto, rado očekujemo vaše pozive, vaše javljanja, pitanja i komentare. S nama je u studiju Fradario Galić. Dakle, vi koji zovete iz naše zemlje, dovoljno je 036653581. Već će netko biti s nama, pa koliko uspijemo slušatelja primiti, bit ćemo dobrostivi. Halo? Hvala se, Marija. Uvijek je. Fra Mario, hvala vam na ovakvom gostu. Oduševljena sam. Ja sam Verica, vi volite da sam vam predstave. Tako je.
I reći ću vam samo neke stvari koje, znate kako su rekli učenici Emausa, srce nam je gorjelo kad je govorio, iako ga nisu prepoznali. Tako je mene večera srce gorjelo kad je govorio ovaj vaš gost. Mislim da bit ću radikalna, ali nema drugog izbora. Mislim da riba uvijek sa glave smrdi. Ova pustoš u Hrvatskoj i u čitavom svijetu je zato što svećenici nisu svećenici. 12 apostola je evangeliziralo čitav svijet, a koliko tek može ovoliko dobri svećenika da su takvi kao vaš gost. To su nevjerojatne stvari. Recimo, ja na kraju mi se smuči, jer svaki put se čita koliko je ko para da. Ma daj, ostaviše te pare kad vam trebaju, damo svi koliko god treba. Dobro. Dakle, nema duhovnih obnova, nema, zašto ne bi biskup zadao zadatak da se osnuju molitvene zajednice po župama? Ne, moj svećenik kaže, ja neću sektu. Pa ja govorim, ima bar 250 molitvenih zajednica u katoličkoj crkvi, onako od sramena rekla, ima ih i više. Ne, neću sektu. Dakle, nećemo molitvenu zajednicu. Da, moguće nećemo, da ne razumije i nije informiran, nije u znanju. Eto, da. O tome govorim. Upravo to, vaš gost je tako mlad, to može biti samo puno duho svetog, a ništa drugo. Eto, hvala vam. Hvala vam. Samo trend. Recite. Vi ste rekli, ste mogu li imali zloduha ove osobe? Mogu imati zloduha, jer svaki grijeh koji je ukorijenjen i neće da se riješi je zloduh u čovjeku. Dobro. I kako vratiti tvrdokorne, još mi i to zapelo, nikako. Ne treba njih obraćati, kad vidite da su tvrdi, ja znam iz iskustva životnog, onda treba organizirati jednu grupu dobrovoljaca koji će moliti i neka mole za tvrdokornu osobu i Bog će to učiniti. Da, za tvrdokorne grešnike. Hvala vam lijepa, hvala vam lijepa. To su vaši stavovi, naravno, slušatelji, svi koji se javljaju, svoje stavove izgovaraju, ne možemo mi govoriti jer se slažemo ili ne slažemo, nismo ovdje u toj poziciji. Halo? Halo. Izvolite, tko je sad s nama? Veselko Miličević. Izvolite, Veselko. Izvolite. Isus je rekao da ostavlja apostolima da će raditi što on radi. Uh-huh. I sad se ja pitam, ako je Isus liječio i polagao ruke molitvom, zašto danas to svećenici ne mogu raditi? Neki pitam rade. Neki rade, znam da rade. Pitam se, zašto biskup smeta to? Zašto bi njima to smetalo da narod bude zdrav? Uh-huh. Bio sam osobno prisutan kad svećenik izgudi zlo iz čovjeka. Jednostavno vidim njegovo ponašanje, nenormalno ponašanje, izlazi iz njega. Dobro, to je pitanje. Evo, Fradario, samo kratko možete odgovoriti. Hvala vam, Veseljko, pozdrav poslušaju. Izvolite. Pitanje je zašto danas svećenici češće ne mole za izgon zloduha i ozdravljenje. Kad to apostoli činili su, Isus je to činio. Po sebi to je činila crkva kao šita u povijest. Međutim, danas zbog tog određenog racionalizma i racionaliziranja, odnosno psihologiziranja, da su to sve umišljeni bolesnici, da je to ovako, da je to onako, to se pomalo vraća u crkvu, u naš hrvatski narod malo teže, međutim to se vraća da uistinu to je služba molitve blagoslova i nad ljudima, na primjer u podjeljivanju bolesničkog pomazanja, svećenik u biti da položi. Zapravo ispovijed je sakrament ozdravljenja. Ispovijed je sakrament ozdravljenja, čak je nas profesor učio za odrješenje, za vrijeme molitve odrješenja, liturgičar nas je učio da se ruka stavi, ali se na glavu, jer to je gesta, izljeva, izaziva duha svetog, sile Božije. Jednostavno, evo, zbog određenog racionalizma da se molitva ne djeluje tako, zbog određene tradicije, korijenjenosti, to je puno nekih razloga zašto ljudi pomalo zaziru i zbog nedostatka vlastitoga iskustva. Uh-huh. Onda jedan biskup može zazirati od ovoga do onoga. Ono što ja ponavljam... Da je često negativnih, neodgovornih priča u javnosti i to nekada zbunjuje ljude. Pa da, odnosno i tako neke, ne znam, neke fantazije. Ali ako čovjek katolički se ponaša, to je sasvim nešto da. Normalno i u redu. Fradar je linija, barem desetak zauzeto. Idemo primiti koliko možemo. Halo? Palnić, Marija. Uvijek, izvolite. Zove Antonija Zmanovića. Izvolite, Antonija. Zala pozdraviti vas, Marija, u studiju i našega gosta večeras, koji je stvarno za oduševljenje i duševno i tjelesno.
Uh-huh. Ja sam uvijek uz vaš radio i noću i dano, jer mi je to jedina utjeha u životu. Sama živim, uh-huh, odvojena sam, istjerana sam iz svog stana iz Sarajeva, tu sam na selu. A mi je jako, jako teško, idem u crku pa kaže, vi ste grešnici, lude ste i takve stvari. Ja samo ćutim, zatvorim se u kuću i suze me ubaraju, ne zna kud čovjek da radi sa sobom. Ti može se vjerski ponašati, a ja ne mogu sama. Ja volim u crku otići nego gdje. Mogu ja se moliti u kući sama, nije to to. Uh-huh. Ja hoću sveti sakramat primiti. A idem i sa štapom čak, jako sam teško bola s kičvom, ali hvala Bogu, dragome, jedino me on može tješiti i gosti, dragome, i razumjeti. Dobro. A do Božje volje sve. I želila bi svi upozdraviti širom svijeta. Hvala vam lijepo. I oko bolestan u staračkim domovima, imam i ja i svega i svačega. I svima svojim želim ozdravljenja što prije i mojoj djetici i vama u studiju. Dobro. I hvala. Mm-hmm. Mogom laku noć. Dobro. Hvala vam, idemo dalje. Halo. Hvala nisi, Marija. Uvijek je. Zovem iz Čapljine, Ante Škoda ovdje. Izvolite, prezime kao automobil. Da, Felicija, Oktavija, Fabija, što god želite. Tako, izvolite, Ante. No, nažalost, evo, 63 godine sam star. 63 godine mi ih reklamiram, nikada mi ni felge nisu dali. Mm-hmm. Dobro. Neka, hvala Bogu. Drago mi je i ovaj, pozdravljam vas i vašeg gosta, jer mene osobno jako interesira egzorcizam. Pročitao sam od Gabriela Amorta njegovu prvu knjigu Egzorciz govori, sa kojom je požurio radi pokojnog oca Kandida, želio je za njegova života da je pročita, koji je odobrio i izvrsna knjiga. I u toj knjizi se baš spominju pokojni međugorski svećenici fra Slavko Barbarić, sa kojim sam surađivao, i fra Ivan Bradica, koji mi je radio životnu ispovijed. Uh-huh. Dakle, u tom egzorcizmu postoji opsjednuće i posjednuće. To su dvije stvari koje... Dobro, imate li pitanje, sad da nam ne tumačite što je, šta je šta? Da, u pravu ste, ne želim pametovati, da. Ovaj, nego radi se o tome, naime, eto, Božjom providnošću, kako drugačije da nazovem, dobio sam kuću, dakle, darovnica. Kuća je, vlasnik kuće je musliman. Vi znate da je u ovom ratu bilo i čovjek je sada živi u Kanadi. Dobro. E sada, on je napravio donji kat i on je stanovao tu. Gradeći kuća, pošto sam znao mnoge stvari, ajde tako da kažem, znao. Požurite Ante, opširni ste. Uzeo sam medaljice Svetoga Benedikta u Međugorju, Gospine i tako dalje, tako bliže, sve blagoslovljeno, i po ciglama šupljim onaj postavljao i blagosilio. Ali... Evo, ja ću vam kratko reći, blagoslovite sve prostore, bez obzira koji u njima živio, pa taman da je i kršćanin prije vas živio, blagoslovite i budite, Ante, mirni i bit će sigurno dobro. Hvala vam lijepa na iskustvu, idemo dalje, puno nas čeka. Samario, hvala, nisi Marija. Uvijek je, recite. Samario, Stana iz Čitluka. Neka stane, recite. Pozdravljam vas i vašeg gosta. Dobro. Ja bih poručila ovim svima što govorim, da mole Duha Svetoga, Isusa Uskrsloga, oni koji sve dijeli darove i koji nas je stvorio. Ja vas molim, ja sam slušala gosta. Dobro, eto, fino Janje, s nama ste uvijek, molit ćemo Duhu Svetome. Hvala vam puno. Duhu Sveto, ja molim svaki dan. Hvala, tako i treba. Idemo dalje, halo. Halo. Izvolite. Hvala Marija. Uvijek je. Svjetlana Solda i Svjetluka prije. Izvolite, slušamo sad i vas. Isto budite koliko je moguće kratki. Mene malo pobliže interesira, pošto nisam iz početka počela slušati. Nisam bila mogućnosti vezi travara. Pošto imam neki osobno iskustvo vezi toga, pa me malo šire o tome. Uh-huh.
interesira. Evo, mi smo govorili o tome. Samo drugo još pitanje, Fradario, u kojoj župi? Široki Brijeg sada, Široki Brijeg. Ajde, Fradario, 20 sekundi i vama, Fradario, za travare. Ne mislim one koji puše drogu. Dobro, dakle, nije nikakav problem što ljudi skupljaju trave i med, tako te stvari. Međutim, to, moja preporuka nije da to uzimate od njih, nego ljudi koji se tim ne bave komercijalno, jer ljudi koji se bave nekim tim pripravcima, ovdje kod nas po Hercegovini, je bar znam 4-5, bave se kultnim stvarima kad vi niste tu na tim stvarima. Da imaju određeni utjecaj, određeni uspjeh, a to kasnije ima zlodušne utjecaje na one ljudi koji to piju i jedu. Dobro. Je li netko sad nije problem znao u stvarima, ali nemojte nabavljati kod njih. Znati ljude i njihov pedigre i prošlost. Halo? Halo, halo. Halo. Izvolite, vi ste sada u programu. Slušamo vas, izvolite, halo. Kako je vaše ime? Halo. Čujem vas ja, evo, halo 102 puta. Antonija iz Svitluka. Izvolite. Pozdravljam vas od Fra Mario, hvala Isuse Marija i vašega gosta, našeg Fradarija, neka ga Bog blagoslovi i vas i njega. I zaista večeras je tako divno i produhovljeno bilo da je dodirnulo i duše i srca i razjasnilo nam neke stvari koje mnogi svećenici ne objašnjavaju, ljudi ne znaju i onda iz neznanja hodaju tamo gdje ne bi trebali, jer i niko nije uputio u svojim mukama i poteškoćama i problema. Zna ljude koji nisu znali gdje su, pa su otišli na krivi put. Zato svećenici bi trebali svi, kao što Dario kaziva, kazivati tako, ne ići tamo, ne upozoravati ljude, ne ići, već Bogu ići pred presveti i kazivati da zlo postoji. Dobro, eto, hvala i vama. Evo, ja ću pročitati, samo, evo, pisali ste da znate da primimo poruke. Jedna Ankica piše, Janja, pa Ilija. Jedan upit, može li se dar u jezicima postići Fradari vježbajući? Kratko odgovorite, može ili ne može? Može, moleći, vježbajući, da. Znači, ona je mislila, moli i promolići. Dakle, vježba, trenirati, ili? Ne trenirati u takvom smislu, nego ima opisano kako se moli, kako se dobije dar. Mogu li to ljudi negdje naći na internetu? Mogu pročitati? Naći, članak ima u izobilju. Aha, dakle, googlajte i upišite kako dobiti dar jezika, je. Ako je nekome to baš tako neophodno. Halo? Halo? Da, uključivam u eter. Evo, vi ste u programu, uključio vas je naš Anton, izvolite. Čujemo vas mi, Fra Mario, izvolite. Isusi Marija. Uvijek je. Lijepi pozdrav iz Njemačke, točno iz Oberhausena. Odnedavno slušam Radio Mir Međugorje. Oprostite, jako sam uzbuđena, ali baš na YouTube sam našla vaše propovjedi Fra Mario. I sad sam neprekidno svaki dan uz vas i bila sam u problemima veliki u to sve, ali uz vas i uz dragog Boga Isusa Krista našeg je lakše i život i nada u život se vratila. Ali ništa, samo vas želim lijepo pozdraviti i bez Boga Isusa našeg dragog nema ništa. Dobro, eto, hvala vam, drago nam je ako je jedna duša bila okrijepljena, trud se isplatio. Hvala vam, pozdrav svima koji nas slušaju u Njemačkoj. Idemo sad dalje. Halo? Halo, halo, halo? Halo? Izvolite. Hvala, Isus. Izvolite, kako bi to bilo bez Joze, nemoguće. Izvolite, Jozo. Bilo bi malo čudno to. Malo stišajte, Jozo, radio prijemnik, vi ste barem naučili lekciju. Ali? Evo ga. Eto ga, izvolite. I ovako lijep pozdrav Mariju, tebi i Dariju. I komentirao bih jednu stvar i pitao bih nešto Darija. Mm-hmm. Ovako, jako mi se dopalo kad je Fra Dario rekao, ja ne samo da vjerujem, ja znam da postoji Bog. I recimo, čitajući malo životopis svete Marije od Propetog Petković, Blažene, recimo ona na jednom mjestu veli, ja ne samo da vjerujem, ja znam da postoji Bog, jer ga je doživjela, susrela se sa njim. Da, e sad vezano za to razmišljanje, recimo čitam nedavno u knjizi od pape ovoga Benedikta 16. I na jednom mjestu on za mene osobno reče jednu prekrasnu stvar,
Kaže, dogmatska vjera bez osobnog iskustva je često puta siromašna. Ali kad čovjek doživi iskustvo susreta s Bogom, ako to ne uskladi s crkvenim naukom, tada je to malo slijepa vjera. Da. Pa eto, želio bi da to Dario malo prokomentira. Evo, fra Dario, izvolite, hvala lijepa. Jozo, pozdrav vama. Upravo ono što sam ja govorio čitavo vrijeme, da je važno biti katolik. Dakle, ono što crkva uči, ono što čovjek doživljava, mora biti jedno uz drugo ide i jedno drugo ispravlja. Vjera čuva razum od racionalizma, a razum čuva vjeru od svakog oblika fanatizma i krivog skretanja. Da. Jedan upit, evo ja ga mogu odgovoriti da sad ne mučimo Fradarija, može dodati, upit je bio, može li imali pravo biskup imenovati vjernika laika da dijeli pričest? Jedna osoba tvrdi da ne smije, ali zakon kaže da može. U novije vrijeme može, da. U novije vrijeme da, prije toga nije bilo. Dobro. Eto ga, ako bude još poziva, dakle 036 653 581, a pozivni broj za Bosnu i Hercegovinu 00387. Vidite kako smo mi ovdje dobri, mi kažemo pravo ime i prezime naše države, je li tako? Neki kažu samo polovica. Dakle, 00387 36 653 581. Ako bude još vaših poziva, imat ćemo prigodu primiti možda najviše dva. A Fradario, ove poruke jednostavno ne možemo sve odgovoriti. Nemoguće, jedna baka, svjedoči zapravo osoba o baci koja, baki koja je uvijek škropila kuću i molila. A ovdje neko piše, kaj Fradario, recite koji su to travari da narod zna. Sada mi imenima tu govorimo, to nije to baš moguće, bilo, jer nema ih tu da se obrane. Ja bih im privatno rekao jedno. Ja. Volio bih samo nadovezati se ono što smo čitavo vrijeme govorili, to je što tiče nadnaravne duhovne stvari. Da, da. Kršćani se nema čega bojati. Katolici nemaju čega bojati ako su u vjeri, u istini, odnosno u vjeri, u molitvi osobnoj. Zlo se treba bojati nas. I više sam puta doživio da se zlo u biti boji Božije prisutnosti. I da, zapravo Isus je zapovjedao Sotoni da umukne i ušuti. Onaj koji u vjeri, koji je u molitvi, ima, ne treba se bojati ničega. Dakle, samo se treba okrenuti Bogu. Dobro, evo idemo do slušatelja. Halo. Isu Marija. Vas da, Isuse. Pozdrav vama, fra Mario, vašem i našem jako dragom gostu, predrivan je bio, pun je Duha Svetoga. Evo sad zadnje što ste rekli, da laici mogu dijeliti svetu pričest. Me to malo šokiralo, jer mislim da presveto tijelo, ko što, na primjer, nije mi u redu da se na ruku prima sveta pričest, to je nedopustivo, tako da može, kako može laik uopće primiti hostiju, davati, za mene svećeničke ruke su posvećene ruke i dostojne da prime Isusa u svoje ruke. Dobro, izvolite, Fra Dario. Dobro, dakle, dobro. To je vaš stav. To su takozvani izvanredni dijelitelji. Ne bi oni smjeli i ne bi bilo dobro da laici dijele svetu priče za svećenik sjedi. Dakle, sakramenat pripada svetom redu, odnosno svećeniku koji dijeli sakrament, eventualno đakonu, ako je tu prisutan. Služba ti koji laici kao dijele, to je više, mada je toga bilo u prvim stoljećima crkve, jedno vrijeme kasnije kroz srednji vijek i kasnije zamrlo, da bi se danas ponovno pojavilo iz neke potrebe, ako je prevelika gužva ili vrlo bi ružno bilo da imate tamo 10 ljudi, da ide laik pomaga svećenik pričešćiva. To je besmisleno. A da imate 2000 ljudi ili 5000 ljudi, imate jednog svećenika, to bi trajalo satima to pričešćivanje. Dakle, crkva jedino dopušta, odnosno daje službu tim laicima iz određene velike, velike potrebe, a ne iz neke dosade, parade. I nisu redoviti dijelitelji pričesti. Oni su izvanredni dijelitelji pričesti. Još ćemo primiti jedan telefon, evo, dragi slušatelji, ne možemo više, jer nemamo vremena. Halo. Hvala se, Marija. Uvijek je. Lijep pozdrav, Marija, vama je Hledario, Mirko iz Zagreba. Ovako, ja ću se malo nadovezati na ovo zadnje pitanje. Način primanja svete pričesti. Na ruke, na usta ili na koljenima. Što se događa kada vjernik želi primiti pričest na koljenima, a svećenik odbije da ga pričesti? To je jedno. I drugo pitanje, evo, prijatelj mi je malo po tome jako puno istraživo, je zanimalo ga je, čak ja ne znam da li, gdje se to može provjeriti, da li se može provjeriti da bilo koja biskupska konferencija treba zatražiti dopuštenje od Svete Stolice pismeno da se može pričešivati na ruku i na usta. Evo, molim bih Fradari, ako možemo o tome odgovoriti. Dobro, hvala vam, Mirko. Prvo pitanje je bilo vezano uz pričest klečeć. Dakle, svi su se naši stari prije koncila
pričešćivali klečeć velikim dijelom, ako ne svi. Dakle, ne bi trebao odbiti, može on savjetovati iz nekih stvari. Da, taj svećenik... Možda se ne može saget bole ga leđa. Ne bi smio uskrati, ta kanonsko pravo izričito govori da je treba imati valjan razlog da uskrati sakramenat sve te pričeste osobi. A kleknuti nije nikakav razlog da se osobi uskrati sakramenat sve te pričeste, tako da svećenik je tu ne razlog. Dobro, to, ovo pričest na ruku. Pričest na ruku je došla nakon koncila, nažalost, Pavao VI to dopustio Nizozemskoj i nekim zemljama i istina je to da još uvijek je na stazi obaveza biskupske konferencije da treba tražiti dopuštenje od Svete stolice. Ima određen biskupske konferencije koje nikad biskupija nisu nikad zatražile, a to su dopustile. Dakle, ta pričest na ruku je došla više na silu u crkvu. Nemate niti jedan dokument koji bi izričito govorio o toj novoj stvarnosti, nego su oni vršili pritisak, nažalost, na Svetu stolicu i tadašnji papa Pavao VI je ustuknuo, odnosno nije se tome suprotstavio i dopustio određenim, kad i dopustite jednoj zemlji u Europi pričest na ruku, kao što je Nizozemska neka druga zemlja, to su kasnije onda to počele... Ide kao možemo li mi ovako kazati? Preporuča se na jezik, a ako baš ne može nikako, onda na ruku. Ja ne bih čak ni tako rekao. Kako bi? Ja sam doživio da ljudi znaju ukrasti hostiju. Čak sam ovdje u Međugorju izrečito dajem ljudima na jezik, jer sam vidio jednu... Da li treba sačekati dok konzumira hostiju? Da, poslije ako je guža velika, mm-hmm. onda ja moram misliti još o tim svim stvarima, još i o tome. Tako da ovo je jedna nova stvarnost koja, nažalost, je dobila jako veliki broj pristaša u crkvi, ali na snazi još uvijek u crkvi da treba tražiti izričito dopuštenje apostolske stolice, da se to tako može podjeljivati. Nažalost, mnogi ga nisu tražili i dijele tako. Dobro. Vrijeme nam polako, fradar, ističe. Drago mi je u ime slušatelja da ste bili naš gost. Moram vam reći, dragi slušatelji, kad sam ja u ponedjeljak fradarja zovnuo da bude gost u emisiji, da je malo odvojio. Onda sam ja poslao jednu rečenicu da je onako jedan dan odgovorio pozitivno će biti s nama u emisiji. Evo, cijenimo dolazak, cijenimo hrabrost, znamo da je ovo jedan izlog koji sa sobom nosi teret da treba nakon emisije živjeti, a ne samo prije emisije, jer mnogi će sada vas tražiti. Ali evo, neka i vi malo dijelite ove gorke ili slatke kolače, kako god hoćete, koje ja već 17 godina dijelim s našim slušateljima. Hvala, fradario. Hvala na pozivu, hvala na slušateljstvu, pa nada se da će Gospodin blagosloviti ono o čemu smo dobro i pozitivno razgovarali, da će biti na duhovnu korist i na spasenje duša. Da, i neka mole za nas svećenike da budemo istinski pravi Božji apostoli. Naravno, hvala lijepa svima. Hvala vam, dragi slušatelji. Evo, možete ovu emisiju čuti reprizom subote na nedjelju 3 sata i 15 minuta, tada osobito pozdrave šaljemo onima koji su u drugoj vremenskoj zoni na drugim kontinentima. Također nas potražite na YouTube kanalu, web portal fratar.net ili ovdje u radio postaji Mir Međugorje. Večeras je ovdje programski realizator bio, telefonske pozive primao Anton Toni Vasilj. Njemu želimo puno blagoslova, osobito za jedan događaj za 7 dana.